Lijepa pjesma, ali moramo poštivati autorska prava. Lijepi pozdrav. 30. je 5.2021. godine, 12 stupnjeva u 9 sati 23 minute. Idemo za Gospić. Danas svi građani Republike Hrvatske u kojem je drugi krug idu na glasanje. Tako i grad Otočac i Gospić i naravno svi koji su išli u drugi krug. Već u 20 sati će se znati dosta informacija ko će biti pobjednik. Zanimljivo je kako te 4 godine brzo prođu. Dugačke jesu, ali 365 puta 4. Evo naši Kreše pije sokić. Htio sam reći 365 puta 4, ali prođe. Oblačno je, pa je sunčano, pa će biti lijepo. Vidite, oblaci su gore, neka je kišica padala sinoć lagana i juče naravno. Lijepi pozdrav iz ulice Kralja Zvonimira iz grada Otočica.